Da, dragi moji slatki dječaci, odlučio sam riskirati 3 godine uvjetno, ali ću vas zato naučiti jednu staru hrvatsku igru. Možemo se, ako želite, igrati te stare igre koja se zove drpanje. Garantiram da sigurno nećete imati vidljivih posljedica, barem u početku. A šta će biti gost predavač, ovaj bludnik, Čuček? On nije bludnik, on je samo djeci pokazivao kako na pravi način se upija vjera. Ja bih štel tu pojasniti neke stvari. Dakle, kaj se tiče toga ne bludnika, nego Čučeka, on je čovjek koji je htio ukazati na određene Probleme. sklonosti ljudske ka ovim razmnožavanjem. Da, tako je. Ali nije Djeca se znao. boje pitat mamu i tatu, a mogu pitat svećenika. I moram pojasniti sudski postupak. Ja se opće mislim da on nije trebal dobiti 3 ljeta uvjetno, nego bezuvjetno. Vjera njegova nikad nije bila upitna. Da. Pogotovo vjera da neće biti osuđen. Tako je, on je vjerovao u izreku na mlađima svijet On ostaje. je uvijek vjeroval u zaštitu katoličke mladeži, da ga budu zaštitili i ne budu ga dali da se osudi i da se s njega delaju medaki, jer on s dece medake nije delal, on je samo malo petal i prijemal za... Pa to A je, jer, to je da, upravo smijem ono... ja nešto pitat? Ja se Fabi, nadam da možeš- ima čiste ruke barem. Možeš, Fabijane. Jer mi uopće smijemo pričati na satu vjerske kulture o tome da nam opet ne napadnu školu. O čemu, sinko? Pa o eventualnim pojedinačnim ekscesima nekih... Ništa ti, sine, ne brini. Tu je iza nas stamen kao kamen Fraka Čunko, koji će stati u obranu svega svetog. Da li mi slobodno govorimo o zločinima jednoga popa? Da li je veći zločin to kaj on prešutjeti. mažnjavao curice ili to kaj mi o tomu govorimo? Ja mislim da Ne je znam, njegova... ja to moram pitat jer sam ja sve Njegova- više i više zbunjen ovim svijetom. A ja Njegova ne vjerujem greška- u to jer nemaju te putske potvrdu. Njegova jedina greška je bila... Nema Što putske ste me dalo potvrdu. uloviti? To je jedna, a druga je bila ta što je samo to radio curicama. Greška. Da, to je olakotna okolnost. Uostalom, naveli uči ih su- je dobrim stvarima. Ovako barem neće hodat navečer po cesti i susretati starije ljude, nego će biti doma. Mogao je uzeti dečkiće i fino im pod time da ih želi učiti recimo za DJ, dati da na mikrofon pozdravljaju baku. A vele da su olakotne okolnosti životna dob, loše zdravstveno stanje, te doprinost i angažman u župskoj zajednici. Pa to je to. Pa bio je o tome ti angažiran. kažem. Normalno, Bio stariji angažiran. čovjek, pa šta on ima Ovdje tražiti u je zatvoru? Ja to ne razumijem. Da, Zamjerke je tamo. Kako pedofilu može biti olakotna okolnost životna dob? Pa nije valjda A uvijek je pedofil da ima stariji. i pedofila starih 6 godina. Da, ti se pale na larve. Ja bih htio samo reći jednu stvar. Da ta deca koja su ga optužila da ih je napasovao nemaju dokaze. Zbog čega? Sud pita. Zbog čega ta deca kad ih je tam primal i maltretirao nisu tražila potvrdu? Ili trebali su uzeti bris. Trebali O su tako, dokaz bris. imati štambilj, župna zajednica i potpis da moraju tužiti na sudu. Ovak si moraju fučkati s tim. Tako je, šta I su- trebali su ne samo uzeti potvrdu od župne zajednice, nego i gore na Tomislavcu ili na Sljemenu u planinarskom domu uzeti štambilj. U ostalom, Ipak je to sad tjelesnog. možda je župnik umjesto novaca koja ta deca nemaju od te dece uzimal milodar u obliku seksa. Dragi moji dječaci, dali ste za malo milodara. Očekuje nas izvrsna godina. Možemo odmah početi sa starom igrom drpanje. Ja riskiram uvjetno.
Izgleda da će biti ovo dobra turistička godina, nekak more je već sad krenulo prema ljudima. Znate Ja ono. mislim da će sljedeća godina biti katastrofalna. Zato što je počela s katastrofama. Ja isto nisam Filozofa. Nisam siguran da li će sve biti kako treba, jer evo vidim da je našem dragom Anti Gotovini odfikarilo glavu na njegovoj bisti u Kumrovcu. Katastrofa! Možda A mu je to- starog je Josipa Broza skinulo sa ogromnog plakata na Zadru.